Dobar vam večer. Za razliku od jučerašnjeg dana u kojem su pljuskovi bili česta pojava, danas se atmosfera ipak malo stabilizirala. Tako je sredinom dana razvoj oblaka uz poneki pljusak bilo u zapadnoj Slavoniji, a zatim, kako se vidi na radarskoj snimci, u Baranji te unutrašnjosti Dalmacije. No u većini je predjela prevladavalo sunčano, na moru i pretežno vedro, a slično će biti i sutra jer će na vrijeme i dalje utjecati polje malo povišenog tlaka zraka, a po visini će nad srednju Europu pritjecati topao zrak. Vrlo mala vjerojatnost za jači razvoj oblaka postoji sutra uglavnom samo u zapadnoj Slavoniji. Drugdje će prevladavati sunčano, ujutro uz Savu uz mogućnost kratkotrajne magle. Jutarnja temperatura zraka od 13 do 17, a poslijepodnevna od 28 do 30 stupnjeva. Obilje sunca donijet će nedjelja i u središnjoj Hrvatskoj. Nestabilnosti uglavnom neće biti, vjetar će biti slab, a temperatura iznadprosječno visoka za kraj svibnja. Ujutro od 14 do 16, a danju od 27 do 29 stupnjeva. Pretežno sunčano bit će i na sjevernom Jadranu. Podno Velebita ujutro mjestimice uz umjerenu buru, a danju većinom slab vjetar s mora. U gorskim predjelima ujutro po kotlinama može biti kratkotrajne magle. Danju će prevladavati sunčano uz mjestimice umjeren razvoj oblaka. Vjerojatnost za pljuskove je mala. Jutarnja temperatura u Goru i unutrašnjosti Istre od 11 do 15, na moru od 18 do 20, a najviša dnevna od 25 do 29 stupnjeva. U Dalmaciji, osobito u unutrašnjosti, temperatura će danju dosegnuti i 30 stupnjeva. Uz sunčano, često i pretežno vedro vrijeme. Danju će puhati slab, samo rijetko i umjeren maestral, pa će more biti mirno ili malo valovito. Temperatura mora vrlo je visoka za ovo doba godine, većinom od 20 do 22 stupnja, a još je toplije more na jugu gdje se već mjestimice ugrijalo na 24 stupnja. Tako će i sutra uz sunčano, ponegdje i posve vedro vrijeme, slab vjetar i dnevnu temperaturu blizu 30 stupnjeva, dan biti pravi ljetni, pa će ga oni koji mogu sigurno iskoristiti za uživanje u moru. Početkom sljedećeg tjedna bit će još toplije, često i vruće te sparno. Biće i barem djelomice sunčano, ali će vjerojatno za pljuskove ponovno rasti prema sredini tjedna. Najveća je tako u srijedu, kad će i temperatura biti stupanj 2 niža. Na moru će prevladavati sunčano, iako utorak i srijedu ne posve stabilno, pa ne treba isključiti mogućnost neverina na moru, a poneki pljusak moguće od utorka i u unutrašnjosti Istre. Jutra će sljedećih dana biti sve toplija, a dani posvuda vrlo topli i vrući. Vrijeme će sutra sigurno odgovarati svima koji su planirali šetnju, roštilj na otvorenom ili možda kupanje u moru. A ako prolazno i bude oblaka ili ponegdje nakratko pljusne malo kiše, podsjetit će nas da je ipak još proljeće. Ugodan vam nastavak večeri.